Završili smo i ove godine uspješno ovu našu četvrtu konferenciju gdje smo prezentirali našim učesnicima različita rješenja na području e-poslovanja. Potrebe i iskustva su pokazali da e-poslovanje u budućnosti će biti neophodno. Mikrografija ima ove godine 25 godina od ustanavljanja. Ovdje u Bosni i Hercegovini prisutni smo već 8 godina, tako da imamo stvarno puno iskustva na području obrađivanja i arhiviranja dokumenata.